Pula dobiva prvu klub knjižaru i to u samom centru Pule na adresi Giardini 2. Svoja vrata otvara u petak 26. travnja točno u podne, a inače će svakoga dana raditi od 17 do 22 sata. Ljubitelji knjiga na prvom će katu Giardina 2 pronaći svoje svakodnevno i cjelogodišnje utočište. Stvarati veliki sajam kao mali knjižar bio je veliki izazov, a sada iz velikog sajma stvarati malu klub knjižaru još je veći, istaknula je Magdalena Vodopija, koja je idejno osmislila rad kluba knjižare. Pa ideja je nastala kad smo dobili ovaj gradski prostor, stvarno ekskluzivni, jedan građanski stan na Giardinima. Dugo nam je to trebalo, jer odista nismo u udruzi Sanjam knjige imali prostore, doslovce uvjete za rad, ali meni je odmah palo na pamet da bi to trebalo dijeliti, a dijeliti s kim? Sa čitateljima. No čekalo se pravi trenutak, a on je stigao s Vlatkom Balinčić, kreatoricom knjiškog postava. Jedinstvenost Giardina 2 prije svega proizlazi iz modela postava knjiga koji će se ovisno o temi mijenjati svaki mjesec. Za prvi mjesec smo zabrali temu umjetnosti koja će trajati cijeli peti mjesec uz stalne postavke koje sadrže nove knjige svih izdavača, autore sajma koji su gostovali svih ovih godina na sajmu, Nobelovce, klasike, neke preporuke iz književnosti, publicistike. A svaki mjesec, dakle, mijenjat ćemo temu, već imamo neke teme za šesti i sedmi mjesec, a isto tako i sami članovi kluba i posjetitelji moći će utjecati na sam sadržaj knjižare, teme, događanja i izbor knjiga. Umjetnik i koreograf Matija Ferlin zaslužan je za vizualni identitet i uređenje prostora, kojim se težilo postići atmosferu literarnog salona, stvoriti mjesto odmora uz knjigu, ali i mjesto u kojem će nastajati nove ideje. Zamišljeno je kao jedan malo starinski salon knjiga, jedno knjiško utočište gdje vrijeme teče puno sporije nego ovo užurbano vani, gdje se čovjek može susresti sa knjigom, gdje može i predlagati programe kluba, gdje je istinski član, a ne samo kupac knjiga, mjesto gdje će se moći susresti naravno i sa autorima, sa novim knjigama, ali gdje će prije svega moći biti u tom ambijentu koji odgovara i pravom čitatelju i knjizi. Giardini 2 svoja će vrata otvoriti sljedećeg petka, a program otvaranja zamišljen je kao popodnevno druženje uz knjige, zdravice i klupske pijaniste, te večernju promociju, prvi klupski program, predstavljanje grafičke novele Ja borac, Leonide Kovač i Ane Muščet.